Liječnici upozoravaju na pad obuhvata djece prema programu obaveznih imunizacija u federaciji. Epidemiolozi podsjećaju da je 2015. godine u federaciji bila epidemija morbila, kada je oboljelo više od 5000 osoba, kao i 2019. godine, kada je bilo 1300 oboljelih. Pokrivenost vakcinacijom, ovom pentavalentnom vakcinom u federaciji djece do 12 mjeseci svega negdje 66% ili recimo MRP vakcinom prvom dozom 56%. Kada na to mi sada kad se osvrćemo na područje Tuzlanskog kantona, dakle da nam istina nešto jeste malo bolja, pokrivenost sa tri doze pentavalentnom je oko 82%, a MRP prvom dozom, dakle morbili rubeola parotitis oko 67%. Liječnici upozoravaju da bi posljedica niske stope imunizacije mogla biti epidemija određenih infektivnih bolesti. Da ne pričamo o komplikacijama tih bolesti, što naravno starije generacije znaju, znaju naše nene, djedovi, bake i tako dalje, koliko su djece rodili, a koliko je djece umrlo do starosti, recimo do godine dvije. Dakle, ipak ne smijemo to zaboravljati. Epidemiolozi vjeruju da je nužno poboljšati komunikaciju sa roditeljima kako bi bili upoznati sa činjenicama o vakcinaciji. Vakcinacija je nešto što zaista trebamo gajiti, njegovati, pored činjenice da imamo dovoljno svih vrsta vakcina, usklađujemo svoj nacionalni program, usklađujemo i sa standardima Europske unije. Mislim da zdravlje nema cijenu, prema tome zaštitimo ga, imamo dovoljno i resursa, imamo dakle i materijalnih i kadrovskih i prostornih, prema tome možemo mnogo toga učiniti za dobrobit mlađih generacija. Inače, tokom protekle dvije godine u svijetu je imunizacijom obuhvaćeno više od 1,1 milijardu djece, a svake godine vakcina spase oko 3 miliona života djece.